predstavljen je novi promotivni film Turističke zajednice Zagrebačke županije. Nastao je u suradnji s poznatom ambasadoricom hrvatskog turizma Ashley Colburn. U promotivnom spotu prikazane su prirodne, kulturne i povijesne znamenitosti Zagrebačke županije, važnije manifestacije, tradicija i zanati našeg kraja. Vjerujem da ćemo kroz ovakvu suradnju i promociju koju čini Turistička zajednica Zagrebačke županije ukazati na značaj i u biti jačanje naše turističke destinacije Zagrebačke županije kao hvalevrijedne dolaska. Film će biti zanimljiv i u svjetlu skorašnjeg hrvatskog preuzimanja predsjedanjem Vijeća Europske unije. Ovaj video je isključivo namijenjen tržištu Republike Hrvatske, budući da nam dolazi predsjedanje Republike Hrvatske u narednom periodu, svakako ćemo ga koristiti kroz jedan period kako bismo dodatno pozvali sve one sudionike događanja koje će biti u sljedećoj godini da obiđu naše manifestacije. Zagrebačka županija kontinuirano ulaže u promociju destinacije, osluškuje i prepoznaje svjetske turističke trendove i koristi razne nove promotivne te komunikacijske alate. Putem Turističke zajednice Zagrebačke županije nastojimo promovirati sve one ljepote i prirodne i kulturnu baštinu i sadržaje ostale, dakle turističke koje ima županija, pa tako evo smo napravili u suradnji sa naravno Turističkom zajednicom Zagrebačke županije ovaj promotivni film gdje želimo prezentirati sve ono što Zagrebačka županija može ponuditi turistima i izletnicima. U turističkoj ponudi Zagrebačke županije važno mjesto zasigurno ima i Velika Gorica, kao najveći grad. Danas smo se našli ovdje u Velikoj Gorici, koji je najveći grad u Zagrebačkoj županiji. Samim tim i u smislu turizma, dakle, Velika Gorica je generator turizma Zagrebačke županije, bez obzira što naša županija je u svojoj ravnoteži, dakle u svom položaju nudi različite oblike turizma. Drago nam je da danas ovdje u Velikoj Gorici možemo pokazati naš novi centar za posjetitelje, koji je zapravo i dom naše Velikogoričke turističke zajednice, a i kapitalnu investiciju Zagrebačke županije. Samim tim, dakle, smo pokazali da razmišljamo ozbiljno o turizmu, da je turizam jedna vrsta stabilne i propulzivne ekonomije.